Evo, poštovani slušatelji, 13 sati 11 minuta, nezavisni kandidat za općinu Vitez, gospodin Matija Marijanović, nije se pojavio, ali mi nastavljamo dalje sa emisijom o lokalnim izborima. Gost u našem studiju, to je dobar dan, želimo gospodinu Asimu Mekiću, koji je kandidat SDA za načelnika i predsjednik stranke. Dobar dan, dobrodošli i izvolite. Dobar dan, hvala na pozivu. Uvaženi sugrađani, dame i gospodo. Želim vas sve skupa pozdraviti, zahvaliti se Radio Busovač koji su nam omogućili da vam se obratimo i naravno vama koji nas slušate i koji ćete odlučiti kome ćete dati povjerenje u narednom periodu da kreira budućnost naše općine, se zahvaljujem i pozivam vas da izađete na izbore. U prošlim emisijama govorio sam o stranci, o projektima koje sam radio kao načelnik općine i kao kandidat za budućeg načelnika, a što je u nadležnosti općine, tako da danas želim govoriti o razvoju privrede u Busovači, kakva je trenutno i kakvu je u budućnosti vidi. Općina kao organ uprave je ta koja direktno ne vrši zapošljavanje u privredi, ali koja stvara preduslove da bi postojeće firme, zanatske radnje i svi oni koji se bave obrtom što uspješnije poslovali, ali isto tako i stimulisali otvaranje novih. U tom smislu, u proteklom periodu, predložio sam niz značajnih odluka općinskom vijeću koje su usvojene jednoglasno, te im se ovaj put želim zahvaliti na tome, a koji su između ostalog stimulativne za razvoj poduzetništva na području naše općine. Vrijeme mi ne dozvoljava da ih sve nabrojim, ali ću vam reći da jednim od najznačajnijih smatram odluku o općinskoj renti, koju smo smanjili na minimum, ispod koga se jednostavno ne može ići, a koja je daleko manja nego u svim drugim općinama. Financijski gledano, to nije dobro za budžet općine, jer to je direktno općinski prihod, međutim, dugoročno i pošteno gledano, to je dobro, jer otvara mogućnost razvoja općine, ulaganja, a što vodi novom zapošljavanju, a što će poslije povećati budžet normalno. Svi nosioci razvoja prije rata, mislim na Vatrostalnu, Medijapan, PGM, Ciglanu, Niskogradnju i tako dalje, su u pravom smislu riječi van pogona, to jest ne rade. Ali zato su drugi u privatnom vlasništvu dostigli krajnje zavidan nivo, na čemu im čestitam. To su prije svega Tamex, koji zapošljava 250 ljudi, te Orman, EZ, Paleta Plus, Grand, Saab, Yes, kao i mnogi drugi. Pogledajte samo kolike su danas pojedinačne vrijednosti navedenih firmi. Istina, to su sve oni sami stvorili. Ono zbog čega su se odlučili da to bude ovdje i kakvi su bili sami početci stvaranja istih, te pogodnosti kojim im je općina pružila, sigurno su utjecali da imamo ovo danas, što je vrlo pozitivno. Najznačajnije intervencije koje su pripremljene u prethodnom periodu, a koje su u fazi realizacije ili koje tek pripremamo za budući period su vrlo bitne. Na primjer, jedna firma, ne bih želio spominjati imena, ne znam da me neko pogrešno ne shvati, a vi znate na koga se to odnosi, trenutno pravi halu površine 6200 metara kvadratnih, čija je vrijednost sa opremom približno 3 milijuna maraka i gdje će se desiti jedno značajno zapošljavanje. Istina, ta firma je pripremala projekat, isti priprema projekat jedne centrale na biomasu i već je počela priprema za realizaciju istog. A zašto sam izdao i određene saglasnosti? Znači, trenutno i u budućnosti, u vrlo bliskoj budućnosti, bi tamo trebalo uložiti nekih 13 milijuna maraka. Ma rekao sam da neće, ali pazite, to je firma Tamex koju čestitam i koja je firma na svjetskom nivou, a koja je nikla i funkcionira, znamo gdje i kako. Kad smo već kod energije, da kažem da su na rijeci Lašvi, ispod restorana kod Fehri, u završnoj fazi pripreme za početak radova na izgradnji mini hidrocentrale u koju će biti uloženo približno 8 milijuna maraka. Dalje, u tom smislu su procedura za dodjelu koncesije za iste takve centrale na Tisovcu, Raškom polju i Obarnicama ispod Medijapana. Koja je uloga općine u svemu ovome? Kao načelnik sam predložio općinskom vijeću koje je to prihvatilo da se ova mogućnost uvrsti u prostorni plan općine, a što nije bilo planirano u prethodnom periodu, što govori da vodimo računa o iskorištavanju prirodnih predispozicija naše općine. Firmu Orman, ne znam kako da predstavim, smatram da je suvišno trošiti riječi. Svima nama u Busovači i daleko šire je to dobro poznata firma. O vrijednosti firme ljudima
koji tamo rade, koji zapošljavaju, o vlasnicima, zaista je suvišno govoriti. Sve najbolje. Firma EZ DOO zapošljava puno ljudi i ona je u ekspanziji u pravom smislu riječi. Tako da maltene ne mogu zadovoljiti potrebe na tržištu, zbog čega investiraju nove kapacitete i opremu. Vrijednost investicija u narednoj godini je oko 1 000 000 maraka. Jedna firma koja, za koju će se još daleko čuti. Paleta Plus je vrlo pozitivno osvježenje u Busovači. Imaju certifikate i rade po evropskim standardima, zapošljavaju puno ljudi i pošto je to skoro u samom gradu, dobro bi bilo da građani odu i vide šta se sve dešava u Busovači, šta sve radi. Želim iskreno čestitati Paleta Plus na postignutu. Grand je već firma sa tradicijom koja ima, da tako kažem, uhodanu proizvodnju, a koja također ima preduslove za dalji razvoj s obzirom na aktuelnost proizvoda. Vidite, Elektroprivreda HZHB ima namjeru da pravi svoju poslovnu zgradu čija je vrijednost otprilike 1 000 000 maraka u Busovači. Zgrada će biti lijepa, uljepšat će Busovaču, ali će zaposliti značajan broj ljudi koji će učestvovati u njenoj izgradnji, a bogami i kroz ugradnju materijala i ostalog. Da vam kažem, u Kačunima je najizraženiji problem sa nedovoljnom količinama kvalitetne električne energije. U tom smislu napravljena je nova moderna trafostanca i doveden podzemni dalekovod od Medijapana preko Skradna, Kule i Solokovića. Ista će vrlo brzo biti stavljena u funkciju, a dugoročno će riješiti problem napajanja električnom energijom Kačune, ali će se poboljšati nabijevanje električnom energijom sam grad kao i prigradska naselja, tako što će Busovači ostati, da tako kažem, više struje koja neće biti distribuirana dalje. Isto tako, da građani znaju da su mini hidrocentrale na Kozici i u Majdanu spojene na ovu trafostanicu, tako da će u slučaju nestanka električne energije kod velikih proizvođača, na primjer termoelektrani u Kaknju, Busovača imati struju zahvaljujući ovoj alternativi, to jest mini hidrocentralama. Sve ovo nije slučajnost. Sve to planski urađeno na način da su napravljeni konkretni projekti koji su u fazi realizacije, a normalno imamo još nekih drugih projekata. Mislim da sam pokazao da se ne libim povući neki potez koji se često manjem broju građana i ne sviđa. Konkretno, kada sam pokrenuo stečajni postupak u Medijapanu, bilo je i prijetnji i ostalo, ali nisam odustajao od te namjere koju sam započeo i smatram da je to bilo ispravno. E vidite sad, istina, nisam u potpunosti zadovoljan sa tim kako se sve dešava, jer proces nije proveden kraju. Razlog tome je što je Medijapan na početku prodavan kao jedna cjelina čija je vrijednost bila visoka i bilo je malo zainteresiranih kupaca. Međutim, prije pola godine napravio sam novi prijedlog da se Medijapan proda u nekih 10 cjelina posebno, odvojenih, a da imaju zajedničku infrastrukturu, to jest elemente infrastrukture, mislim na put, struju i ostalo, što je također u završnoj fazi i očekujem da će u idućoj godini, ako Bog da, neke nove firme početi s realizacijom nekih novih projekata, zašto već imaju određene najave i naših busovljaka ima koji su zainteresirani da tamo kupe prostore, naprave nove kapacitete i da tamo nešto proizvode i rade. U narednom periodu tamo gdje procijenim učinit ću slično ili isto. U Vatrostalnoj se nešto dešava. Gornji pogon je srušen i tamo će se već nešto raditi, zašto postoje konkretne najave. Nešto slično se dešava i sa donjim pogonom Vatrostalne. Znači i tamo će se u budućnosti nešto raditi. Hotel Tisa, restoran kod Fehre, restoran Sunce su reprezentativni objekti ugostiteljskog tipa po čemu je Busovača prepoznatljiva. Istina, to su vlasnici sami uradili, međutim, skupa sa istim imamo namjeru činiti nešto i u budućnosti tako da bi ovi drugi slični objekti bili posjećeniji, a znamo sve šta to znači. To sve posebno kad se uzme u obzir da imamo sportsko-rekreacijone centre Pridolce i Busovačku. Uvaženi sugrađani, dame i gospodo, prije 10 mjeseci je bio vrlo aktuelan i izvjesan projekat Preventa na području naše općine.
imali su namjeru da otvore svoje kapacitete i da zaposle veći broj ljudi. Predstavnici firme su obilazili objekte kasarni u Silosu i u Dragi, vodili su stručna lica da procijene potrebna ulaganja i to je bila skoro pa gotova stvar. Međutim, u međuvremenu se desila propast Borca u Travniku, pa je vlada federacije rekla da idu tamo da spašavaju što se spašiti može, a ovo je na čekanju, da tako kažem. Međutim, ukoliko ne bude ništa u narednom periodu, ja budem izabran za načelnika općine, pod istim uslovima i na isti način javno ću preko sredstava informisanja pozvat sve one koji su zainteresirani da im ustupimo prostore da tamo otvore određenu proizvodnju uz minimalno ono što je potrebno da se oduže općine. Evo, to bilo sve u 10 minuta. Sljedeća stranka je koalicija HKDU-a i HSS-a, a dobar dan u studiju našem redovitom gostu, ali ne u ovom svojstvu, Miodrago Vujović, Miki, evo dobar dan, ovih 10 minuta. Hvala lijepo. Najprije pozdravljam vas ispred koalicije HKDU-HSS. Danas je trebao biti nositelj liste za vijeće, gospodin Stipo Krišto, međutim ima smrtni slučaj, pa me zamolio da neke stvari o kojima smo se dogovarali prenesem našim dragim biračima. Ništa se u životu ne može promijeniti nabolje ako se unaprijed odustaje. Stoga je ljudska dužnost baviti se i politikom, birati ili biti biran, a s ciljem da društvo u kojem živimo bude pravednije. Zato politiku ipak moramo da doživimo kao častan i plemenit posao, iako nam praksa pokazuje i suprotne primjere, zlouporabu politike u privatne i sebične svrhe. Čovjekov život gubi smisao ako u njega nisu ugrađeni istinoljubivost, pravednost, poštenje, iskrenost, ljudsko saosjećanje i samilost prema bližnjemu pogođenom nepravdom i patnjom. Što nakon izbora ako date svoj glas koaliciji HKDU-HSS? Obećajem vam, razvijat ćemo kolektivnu narodnu svijest i dostojanstvo svojeg naroda, povratiti gotovo uništenu samosvijest, pouzdati se u svoje ljude i narodne snage. Promicat ćemo socijalnu solidarnost u najugroženijim socijalnim kategorijama. Dati djelatnu potporu kao budući vijećnici ove koalicije HKDU-HSS stručnim, odgovornim, poduzetnim i nadasve hrabrim ljudima, njihovim gospodarskim vizijama, programima i koncepcijama. Zalagat se za one najviše ponižene, poljoprivrednike, radnike, umirovljenike, branitelje. Kad kažem branitelji, danas su branitelji većinom najamni radnici. Obećavamo, mi vijećnici koalicije HKDU-HSS, djelatnu pomoć u ostvarivanju zakonom propisanih povlastica preko općinske službe za branitelje. Poljoprivrednici, dragi, prepušteni ste sami sebi. Snalazite se kako znate i umijete. Pripalo vam je samo pravo na rad, samo pravo na znoj. Zakonom pripadajuće poticaje uzimaju vam drugi. Učenicima je osnovne i srednje škola, općina mora, kaže mora, osigurati stalno sufinanciranje prijevoza, redovitim studentima veću financijsku potporu kroz puno veći broj stipendija, o čemu će svoj glas sigurno dići i vaši budući vijećnici naše koalicije. Busovača konačno stvarno i sadržajno mora postati urbana gradska sredina. Potreban pravi urbanistički plan, zapuštene lokalitete oplemeniti zelenim površinama, odrediti i prilagoditi lokacije u svrhu okupljanja naše mladeži. U dijelu infrastrukture vezane za prometnice, obnoviti i dovršiti cestovnu mrežu u selima, provesti potpunu rekonstrukciju ulica u gradskom području, jer oni su trenutno katastrofa. Pogotovo potenciram ulice između zgrada u centru, gdje ja sam živim, gdje su ulice onakve kakve su, kad su zgrade i napravljene, prije 30 godina. Samo je krpanje. Stalno se krpa i puno je sve rupa. Prošli put sam govorio puno o sportu. Još ću jednom napomenuti. Neophodna nam je nova dvorana. Postoji izvedbeni plan. Daj da nešto uradimo. Da nam vijećnici će naše koalicije sigurno na tom planu puno uraditi. Na kraju par riječi o kulturi. Sve kulturne manifestacije i sve prigode moramo temeljiti na sadržajima, prožetim tradicionalnim vrijednostima i običajima vezanim za našu općinu koja, kao što znate, datira od 1371.
Ono što ćemo posebno istrajati, izrada vodiča i zbornika za transparentno prikazivanje arheologije, umjetnosti i povijesti naše općine. Na kraju, obzirom da imamo mi i jedan skup, primijetili se naši slika uglavnom nema. Postoji jedna opcija, zove se Photoshop, što napravi od crnog i crvenog bijelo. Nama nisu potrebne slike. Dođite, upoznajte se i družite. U petak, 5.10. u 19 sati u kino sali Teatar. Hvala, pozivam još jednom sve građane Busovače, izađite na izbore, dođite i u petak u 19 sati, vidite nas, razgovarajte. Nadamo se da ćemo do pobjede i kojeg vijećničkog mjesta doći naša koalicija HKDU-HSS. Evo, Miki, šta reći, drugo, prva liga, ovaj izlaganje je bilo, ali ostalo još 5 minuta. Želiš li iskoristiti ili da ostane na ovom pozivu? Ostaje na pozivu. Hvala još jednom. Samo interesuje, šta HKDU misli recimo o turizmu u Busovači? O kao grani koja je mogla zaposliti znatan broj ljudi. Pa naravno da je najpotrebnije to, te stvari se nisam ovdje dotakao, naravno da imamo dva... Trend je posljednjih godina seoski turizam, a mi smo idealni za to. Pogotovo zato što imamo dva centra, naravno da je put onaj prioritet i bez puta nema. I naravno da općina mora u tome aktivno sudjelovati, ne samo napraviti brošuru nekakvu, aktivno mora sudjelovati uz turističku zajednicu koja mora osnažiti svoje djelovanje u Busovači. Dobro, Miki, evo ja neću više. Tu bi bilo sve, poštovani slušatelji. Nemojte zaboraviti, ne propustite, iskoristite svoje pravo 7. Glasujte pa za onoga koga vi odaberete.